Marijo, Majko Kristova i Majko Crkve, srce naše kliče od radosti, što si naša majka, a mi tvoja djeca. Na duhovski ponedjeljak crkva slavi spomendan Marije Majke Crkve. Ovaj naslov poznat je vjernicima već od prvih vremena. Temelji se na božanskom materinstvu, na Marijinoj aktivnoj prisutnosti s Kristom u dijelu spasenja ljudskoga roda, što je temeljni odnos Marije s crkvom. Stoga je Papa Pavao VI kao krunu drugog Vatikanskog koncila 21. studenog 1964. godine proglasio Mariju majkom crkve, majkom svega Božjeg naroda, vjernika i pastira, koji ju nazivaju majkom ljubaznom i želi da tim imenom presveta djevica bude još više čašćena i zazivana od svega kršćanskog naroda. Budući da je ona majka Isusa Krista, koji je od prvog trenutka svojeg utjelovljenja u njezinu djevičanskom krilu glava i svojega mističnog tijela, koja je crkva, Marija je i majka crkve. Marija kao majka Krista, majka je vjernika i pastira, majka crkve, rekao je Papa Pavao VI. Kod nas se štovanje Marije majke crkve proširilo na poticaj zagrebačkog nadbiskupa Franje Kuharića, na čiju je molbu sveti Papa Ivan Pavao II 1979. godine odobrio uvođenje blagdana Blažene djevice Marije majke crkve za cijelo područje biskupske konferencije bivše Jugoslavije, te je također odredio da se on slavi svake godine na duhovski ponedjeljak. Marija je majka crkve, ne kao neko daleko i nedostupno biće, već kao blaga i osjećajna majka koja se brine za crkvu Božju i za sve čovječanstvo koje hodi prema vječnoj domovini u zagrljaj trojedinoga Boga. Molitva. Presveta djevice, majko crkve, bezgriješna Marijo, tebi predajem svoju dušu i tijelo, sve molitve i dijela i trpljenja, sve što jesam i što posjedujem, skrušena srca predajem ti se u okove ljubavi, ostavljam ti potpunu slobodu da se koristiš sa mnom za izbavljenje ljudi i na pomoć svetoj crkvi kojoj si majka. Želim od sada činiti sve s tobom, po tebi i za tebe. Znam da vlastitim snagama ništa ne mogu. Ti pak sve možeš što je po volji tvoga Sina i uvijek pobjeđuješ. Učini dakle, pomoćnice vjernih, da moja obitelj, župa i cijela domovina budu istinskim kraljevstvom tvojim i tvojega Sina. Amen.